Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji. Sveti Luka nam za 21. nedjelju liturgijske godine donosi jedan detalj sa Isusova putovanja prema Jeruzalemu. Isus je ljude naučavao po selima i gradovima kuda je prolazio. Danas je to nauka o spasenju koji će razbistriti uvjerenja njegovih sunarodnjaka da se samo spašavaju Židovi i oni koji strogo obdržavaju sve propise i zakone. Biti s Isusom i slušati njegov govor potiče slušatelja da razmišlja o onome što čuje. Tako ga je netko od nazočnih upitao: Gospodine, je li malo onih koji se spašavaju? Međutim, Isus ne daje izravan odgovor, nego slikovito poučava kako doći do puta koji vodi spasenju, pa kaže: Borite se da uđete na uska vrata, jer mnogi će, velim vam, tražiti da uđu, ali neće moći. Slušajući ga, posebno i dirnuće riječi uska vrata. Kuća ima vrata, ali svoga gospodara. Isus nastavlja: Kada gospodar kuće ustane i zaključa vrata, a vi stojeći vani počnete kucati na vrata: Gospodine, otvori nam. On će vam odgovoriti: Ne znam vas odakle ste. Tada ćete početi govoriti: Pa mi smo s tobom jeli i pili, po našim si trgovima naučavao. A on će vam reći: Kažem vam, ne znam odakle ste. Ta uska vrata, to su Isusova vrata. On sam, vrata njegova srca, vrata Božjeg milosrđa, uska, ali su uvijek širom otvorena za sve. Nebo je otvoreno da se svi možemo spasiti, ne samo nekolicina. Kad postoji dodir s Božjom ljubavlju i milosrđem, tada nastupa prava promjena i naš život biva osvjetljen svjetlom Duha Svetoga, svjetlom neugasivim. Ovo je sada i naše vrijeme, naš hod sa Isusom. Borite se, odzvanja njegov poziv. Živite po Božijem nauku, njegove zapovjedi pretvorite u svoj život. Oslobodite se labavog života, svih vrsta sebeljublja, loših navika, ravnodušnosti koje postaju dio osobnosti i zatvorenosti srca pred vratima ljubavi, tom izvorom radosti i povjerenja, ljubavi prema Bogu i prema onima koji nas trebaju. Tada će nas gospodar neba i zemlje prepoznati. Tada ćemo moći ući na ta uska vrata. To je svakodnevna borba, ponekad i vrlo teška, ali je ulaznica za ulaz u kuću gdje je svjetlost i vječnost života, općinstvo svetih. Vjera je taj prijelaz koji nas izvodi svih tih loših prepreka iz zatvorenosti. Zato se ohrabrimo i ponizno se predajemo u Božje ruke, moleći ga da nam umnoži vjeru. Vjerujmo njegovoj ljubavi. A za razmišljanje o spasenju duša ostaje nam kao alarmna svjetiljka za svaki dan, za budnost i odgovornost. Naš mali, veliki Franjevac, fra Bonaventura Duda, je budno stražario na putu uskih vrata. Pitao je ovako gospodara neba: Hoću li, gospode, i ja u raj? Želim, ali sve se bojim, jer tamo će biti slava i sjaj, a ja na niskom stojim. Već ako imaš gdje koji kutić, i to je mnogo za me, stisnut ću tamo se suhi ko prutić, usko je moje rame. Nikome neću praviti sjene, bez buke bi to bilo. Gospode, ne zaboravi mene, ako to ti je milo. Ako ti nije milo prisuće takova odrpanca, pusti da bar na vratima kuće čekam kog tvojeg znanca.
da ga zamolim da se za me moli. Ako se ni to ne da, ja ću sve jedno čekati doli, već i poradi reda. Pa kada uđu kojima je dato i mjesta biti neće, nebo je malo, ali ništa zato, srce je tvoje veće. Amin. Mir vam i dobro.